Ne, da li oni imaju dovoljan broj potpisa ili pokušavaju sad na razno razne načine prikupiti još dodatne potpise. Evo, pričekat ćemo da oni objave koliko imaju potpisa. Nakon toga ide procedura koja je utvrđena zakonom o referendumu, tako da će nakon toga Sabor postupiti kako će postupiti, ovlastiti vladu ili neko drugo tijelo da utvrdi da li je prikupljen dovoljan broj potpisa i nakon toga ide procedura po zakonu. Kako je tu neovisno tijelo moguće zapravo uvesti u cijeli taj proces? Pa, prema prijedlogu zakona koji je prošao prvo čitanje u Hrvatskom saboru, Državno izborno povjerenstvo je predloženo kao tijelo koje bi trebalo utvrditi da li je prikupljen dovoljan broj potpisa, no zakon je, evo, nalazi se sad između dva čitanja, vjerojatno će početkom sljedeće godine ići na drugo čitanje i taj zakon je predvidio Državno izborno povjerenstvo i jedan transparentni sustav nadzora i promatranja referendumskih inicijativa. Rekli ste sad da MOST-ovci još pokušavaju na razno razne načine prikupiti potpise. Kako to mislite s obzirom da je gotovo? Pa ne znam, nisam sad rekao da oni prikupljaju, nego nije jasno zašto nemaju, zašto nisu izašli sa brojkom o dovoljnom broju potpisa, da li prikupljaju ili ne, dakle zakonski rok je prošao za prikupljanje potpisa, da prikupljaju sa terena potpise, vjerovatno je to možda razlog, pa ne znaju da li su skupili ili nisu skupili dovoljan broj potpisa, tako da evo ja očekujem da oni jasno u javnosti istaknu koja je to brojka i da naravno u što kraćem roku dostave te potpise. A što kažete na ideju da bi se osnovalo nekako neovisno tijelo povjerenstvo koje bi nadgledalo tu provjeru potpisa? Pa vidjet ćemo, evo, kad referendumska inicijativa dođe sa svojim potpisima u Hrvatski sabor, nakon toga započne procedura u Hrvatskom saboru, Odbor za Ustav, Poslovnik, politički sustav i zaključak kojem se utvrđuje dakle, obveza tijelu da, ili vladi ili nekom drugom tijelu da utvrdi postojanje i dovoljnog broja potpisa, pa evo, ne bih prejudicirao nikakve aktivnosti dok referendumska inicijativa ne dostavi potpise Hrvatskom saboru. Ministre, vidjeli smo jučer kakva je bila odluka Ustavnog suda vezano za COVID potvrde u sektoru zdravstva i socijalne skrbi. Što očekujete vezano za odluku koja će se donositi vezano uz COVID potvrde općenito u državnom i javnom sektoru? Pita vas u vezi legitimnosti, naravno. Pa ne bih prejudicirao ovdje odluku Ustavnog suda, mogu samo iskazati zadovoljstvo sa ovom jučerašnjom odlukom Ustavnog suda, kojim je on zapravo potvrdio da su te odluke stožerne mjere koje je stožer donosio imale legitiman cilj, da su bile razmjerne. Situaciji ja mogu samo istaknuti evo da se u ovih nekoliko tjedana koliko postoji ta mjera stožera obvezi testiranja za javni sektor pokazalo da velik broj, odnosno jedan dio službenika i osoba koji se testiraju utvrđena prisutnost virusa COVID-19 i zapravo je spriječeno širenje tog virusa u javnom sektoru, odnosno u tim institucijama gdje te osobe rade.